djeco, ja sam Dario i danas ćemo vježbati zajedno. Ja ću biti vaš učitelj tjelesne i zdravstvene kulture, a imamo iznimnu čast što je danas s nama jedan vrhunski sportaš, svjetski prvak iz 2005. godine, Stjepan Božić. Stjepane, hvala što si tu. Dobar dan. Dobar dan. Ovako ćemo. S obzirom da je danas tema boks, vježbat ćemo i boksat ćemo sa Stjepanom, ali ja mislim za početak da je najbitnije da se dobro zagrijemo. Apsolutno, znači za početak je vrlo bitno se zagrijati da ne bi došlo do nekih ozljeda ili nekih neočekivanih situacija koje ne želimo da se desi. Ajmo krenut. Može. Znači krenut ćemo od vrata, vrtimo glavu u jednu stranu. Druga strana. Pretpostavljam da je strašno bitno da dišemo dok izvodimo ove zadatke. Vrlo je bitno pratiti svaki pokret i sa disanjem. Ok. Idemo sada glavu na jedno rame, na drugo rame. Napred, nazad. Dobar. Idemo sada zagrijati ramena. Kruženje ramenima prema naprijed. Osjetiti stezanje ramena i mišića oko ramena. I onda prema nazad. Vrlo je bitno svaku vježbu tu zagrijavanje izvoditi opušteno i mekano. Znači nema nikakve krutosti. Dobar. Idemo sada zagrijati rameni pojas i ruke. Može. Znači idemo jedna ruka, jedna strana. Ista ruka, druga strana. Primijetite da je Stjepan stalno na prstima, da je u kretanju i pripremamo se za kasniju izvedbu samih udaraca u boksu. Druga ruka, jedna strana. Ista ruka, druga strana. Dobar. Idemo plivati prema naprijed. Znači, opet smo na prstima, popušteni smo. Dišemo. Druga strana. Unatrag. Dobar. Ok, sad smo se još malo zagrijali, možemo malo bolje zagrijati ta ramena. Idemo sa skokom. Jedna strana. Dobar, druga. Unatrag. Dobar. Idemo struk. Jedna strana. Druga. Idemo lijevo-desno. Spuštamo ruke niz butine skroz do koljena. Dobar. Idemo napred-nazad. Ok, idemo lijevo-desno, napred-nazad. Lijevo-desno, napred-nazad. Dobar. Idemo malo istegnuti noge. Znači, spustimo se, istežemo obje noge, nakon toga prebacimo težište na, možemo na lijevu nogu, istežemo lijevu nogu, nakon toga istegnemo desnu nogu, nakon toga sjednemo, dole,
sa laktovima raširimo koljena. Ok. Super. Jesmo spremni? Mislim da smo spremni. Za glavni dio. Može? Je. Ok. Osnovni direkt u boksu je... Osnovni udarac u boksu je direkt, pardon. Malo sam pomiješao. Idemo raditi direkte, ali ono što je prije svega bitno prije tih samih udaraca rukom, da napravimo kretnju nogom, okay, koja je potrebna za pravilan udarac rukom. Znači, stanemo u gard, ruke su opuštene i prebacujemo težinu sa desne na lijevu. Radimo to na izmjence. Krenemo. Težina s desne, težina na lijevu. Na desnu, na lijevu. Na desnu, na lijevu. Na desnu, na lijevu. Na desnu, slobodno malo ubrzamo. Hop, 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 hop. Bravo. Vrlo bitno je da smo na prstima. Ok, mislim da si spreman sad za jedan nivo dalje. Može. Stavimo ruke u gard. Desna ruka je na desnom obrazu. Lijeva ruka je malo ispred nje i malo je povišena. Idemo, znači, raditi sa nogama ovo što smo prije radili. Mm-hmm. Prebacivati težinu sa desne na lijevu. Idemo. Lijeva, desna. Lijeva, desna. Slobodno ubrzamo. I ubacujemo polako ruke. Znači, kad idemo naprijed, ide ruka. Ruka se ispucava. Bravo. Ok, to je lijeva. Idemo desnu probat. Prije nego što ispucamo desnu ruku, znači u gardu smo, sjednemo na desnu nogu i onda prebacujemo težinu na lijevu nogu i u isto vrijeme ispucavamo desnu ruku. Znači, sjednemo na desnu, sjednemo na lijevu, ide desna ruka. To izgleda ovako. Vrlo je bitno disanje. Znači, dišemo na način svaki put kada je udarac, onda je izdah. Ajmo ubrzat. Idemo probati ubaciti na izmjence lijevu, desnu. To isto možemo probati u parovima. Ako imate brata ili sestru, možete to probati u parovima napraviti. Evo, sad ćemo kolega i ja to napraviti u parovima. Okej.
Stjepane, ja mislim da smo dobro odvježbali. Ja sam se uznojio. Ja isto. Napravit ćemo malu pauzu, vidimo se kasnije.